Pozdrav svima! Ja sam Josip s bytebox.com i danas ću vam pokazati kako možete primati Aeronet račune na vašu e-mail adresu, to jest kako aktivirati Aeronet e-račun uslugu. Da bi aktivirali Aeronet e-račun morate biti korisnik Aeronet Plus kluba. Ako već niste korisnik, procedura za registraciju je jako jednostavna. Na vašem pametnom telefonu ili još bolje računalu otvorite internet preglednik i posjetite plusklub.ht-aeronet.ba. Kada se stranica učita, kliknite na Registrirajte se i onda odaberite uslugu koju želite registrirati. U ovom slučaju to je mobilna telefonija. Sada slijedi unošenje vaših osobnih podataka. Pazite samo da odaberete neko korisničko ime koje je jedinstveno i naravno pobrinite se da unesete lozinku koju ćete upamtiti. Kada završite s popunjavanjem, stavite kvačicu na mjesto gdje piše Prihvaćam uvjete korištenja i kliknite na nastavak. Na novoj stranici koja se otvorila unesite broj vašeg mobilnog telefona i kliknite na Pošalji kod. Nakon toga otvorit će se polje za unos koda, a kod će na vaš telefon stići putem SMS poruke. Nakon što stigne, unesite kod i kliknite na Provjeri kod. Ako ste sve dobro unijeli, otvorit će se nova stranica na kojoj piše da je registracija bila uspješna. Kliknite na Završi registraciju i to je to što se tiče registracije. Sada ste službeno korisnik Aeronet Plus kluba i automatski ste prebačeni na stranicu za prijavu. Nakon što unesete podatke koje ste naveli tijekom registracije i kliknete Prijava, napokon će se otvoriti korisnički portal. Da bi aktivirali primanje e-računa za vašu mobilnu uslugu, kliknite na Mobilna, te s lijeve strane pronađite opciju Moj račun na e-mail i kliknite na nju. Kada se otvori nova stranica, unesite e-mail adresu na koju želite primati račun, te označite kvačicu na Prihvaćam uvjete korištenja. Ako želite i detaljan ispis, označite kvačicu na Pošalji detaljan ispis. Kliknite na Aktiviraj uslugu slanja računa na e-mail. I to je to. Svi sljedeći računi od sada stižu i na vašu e-mail adresu. Ako pak imate više brojeva koji su registrirani na vaše ime, dovoljno je da na korisničkom portalu kliknete na Mobilna, Dodaj novu uslugu, Mobilna telefonija i onda ponovite istu proceduru kao prije za dodavanje novog broja. Ako pak zaboravite lozinku, uvijek je možete resetirati na stranici za prijavu klikom na Zaboravili ste lozinku. Ako ste pak zaboravili korisničko ime, uvijek možete zovnuti službu za korisnike na broj 0800 88 888 i pitati koje korisničko ime na Plus klubu je vezano za vaš broj.